Dakle, mi danas prisustvujemo nečemu što je predlaganje zakona koji ni po motivima i razlozima zbog kojih se donosi, ni načinom na koji je pripreman, ni sadržajem koji nam je podastrt, niti posljedicama koje će iz toga proizaći, nije prihvatljiv. Dakle, propuštena je sjajna prilika da se izborni sustav kojega su, na što su upozorili i ustavni stručnjaci, temeljito preispita, da se dobro prouči, da se vide kakve su njegove posljedice, što je njegov rezultat i da se restarta ono što očigledno ne daje dobar rezultat za ovu zemlju. Prije 10 godina je Ustavni sud upozorio na ovu anomaliju koja se ovim zakonom tobože ispravlja. No međutim, taj zakon i izborni sustav koji imamo treba temeljito restartati. Ono što mi kao socijaldemokrati tražimo, što ćemo tražiti, što ćemo predlagati, jest donošenje novog izbornog zakonika. To znači promjeni svi zakona, jer nema niti jednoga razloga da se robuje. Primjerice činjenici da su, ne znam zbog kog razloga, da se ide na 140 zastupnika, da se mora imati 10 izbornih jedinica, da se 14 zastupnika u tim izbornim jedinicama. Dakle, ne postoji niti jedan valjan razlog da se tome robuje i da to bude temelj donošenja ovakvog zakona. Posljedice koje će uslijediti je da se neće promijeniti ništa. I to govori o stilu ove vlade koja reagira po sustavu push-pull. Kada ih se pritisne bilo iz Europe da se, ne znam, MPO dobiju neki novci, onda se ide u izmjenu zakona. Ili kada se oglasi Ustavni sud, onda se ide u izmjenu zakona. Hrvatska vapi, traži, ona traži radikalnu promjenu ovoga sustava. Ako me pitate što bi bilo dobro rješenje, možda mješoviti izborni sustav. Možda mješoviti izborni sustav. U ovom trenutku, u ovoj zgradi, u ovoj instituciji, građani nisu zastupljeni, oni su zapravo nezastupljeni, zastupljene su političke stranke, saborski zastupnici su izabrani voljom stranačkih šefova, oni ne odgovaraju građanima koji su iza okružili, nego šefovima svojih stranaka. Oni ne predstavljaju svoje općine, svoje gradove, svoje regije i ovaj izborni zakon u tom smislu neće ništa promijeniti. Dakle, ne može se prihvatiti situacija da ključna temeljna institucija ove zemlje, ključno predstavničko tijelo, funkcionira na način kao što je to bio slučaj do sada. Saborski zastupnici i njihova funkcija je temeljito dezavuirana i derogirana načinu na koji mi sada funkcioniramo. Ovdje se ni o čemu ne odlučuje. Ovdje se dižu ruke za ono što su činovnici u izvršnim tijelima vlasti pripremili, donijeli, podastrli. Ljudi koji nemaju izborni legitimitet i koji vrlo često govore ili predlažu rješenja u korist interesnih skupina, lobija, parcijalnih interesa, političkih stranaka itd., a ne građana ove zemlje. Mora se vratiti Hrvatskom saboru njegova izvorna funkcija koju je on izgubio. Nekada se govorilo iznad sabora je samo dragi Bog, a sada možemo reći iznad sabora je svaki državni činovnik, svaki direktor neke agencije, svaki pomoćnik direktora nekog javnog poduzeća. To je loše stanje, prilika da se to promijeni je bila, postojala i mi iz oporbe smo upozoravali na to, davali smo određene prijedloge, inicijative, tražili smo konsenzualno rješenje, jer konsenzus nije znak slabosti. Da je ova vlada to prepoznala, mogli smo napraviti korak prema onome što bi Hrvatskoj doista bilo potrebno. Građani ove zemlje misle da je ovo možda nevažno pitanje. Možda ili manje važno pitanje. Oni se bave kako će biti izabrani. Ne. Ovo je jedno od ključnih pitanja funkcioniranja zemlje. Institucije, kao što je Hrvatski sabor u tom smislu, su mjesta gdje se mora kreirati zapravo sve ono što tangira, što određuje način na koji ljudi žive. Pa i to
kako kupuju kruh, imaju li za taj kruh, imaju li priuštivo stanovanje, sve to na neki način sadržano u načinu na koji se, na koji funkcioniraju zapravo ključne institucije jedne zemlje, jednog društva. Zato smo nezadovoljni ovim prijedlogom i nećemo da se zavljamo. Zauzivate li vi prijevremene parlamentarne izbore i postavu izbog afere Hrvatske? Puno se toga nagomilalo što bi zahtijevalo radikalnu promjenu. Najbolji način da se promijeni način upravljanja sustav su izbori. Oni će se dogoditi, nadam se da nitko neće na bilo koji način i to dovesti u pitanje, najdalje u roku od godine dana. Ako se dogode i prije, utoliko bolje. Ukoliko se nakon tih izbora dogode nužne promjene, utoliko bolje za građane. Koga vi smatrate odgovornim za tu situaciju koja se dogodila? Je li to uprava HEP-a, je li to premijer, je li to ministar Filipović? Ko je kriv? Dakle, kada je riječ o političkoj odgovornosti, onda tu nema nikakvog spora da je ključna politička odgovornost na predsjedniku vlade. Dakle, čovjeku koji je postavio i izabrao ključne ljude koji su dužni voditi računa o tim resorima, i Barbarića, i Filipovića, i sve ostale zapravo ključne aktere. Nije nikakvo opravdanje ni za koga nisam znao. Tko će na kraju platiti način na koji se ta afera odvijala, kako je do toga došlo, to ćemo vidjeti. Ali politička odgovornost, da li tu ima elemenata kaznenog djela, da li je netko nešto opljačkao, ukrao, zaradio, nezakonito stekao, to će onda pokazati istraga. Ali politička odgovornost je na vrhu izvršne vlasti, a to je u ovom slučaju vlada sa premijerom na čelu. A očekujete li smjene? Priča sa smjenama ministra i predsjednika uprave HEP-a? Pa ja mislim da predsjedniku vlade nije mnogo preostalo manevarskog prostora i ako je točno ono što on tvrdi, da nije bio upoznan, da nije znao, i ako smo iz medija mogli vidjeti i neke druge informacije, on to vrlo vjerojatno mora napraviti. Dakle, smijeniti te ključne ljude, uključivo i ministra zaduženog za resor gospodarstva i energetike. A je li u toj priči vidite kriminal ili nešto nema neznanja ili svjesno namjerno da netko može jeftiti? Pa ja ne mogu, niti želim prejudicirati bilo kakvu vrstu odgovora. Ja bih prije rekao da je cijeli taj sustav korporativnog upravljanja u Hrvatskoj jedan od glavnih problema ove zemlje 30 godina. To je perzistentan problem. Dakle, mi imamo način na koji se upravlja javnim poduzećima, to je ključni izvor korupcije, kriminala, nepotizma i svega onoga što građani Hrvatske ocjenjuju krajnje opasnim zapravo za normalno funkcioniranje ove zemlje. Korporativni sustav upravljanja ovako kako se sad upravlja, znači da možemo očekivati to ne samo u INI, ne samo u ne znam, nego i u Hrvatskim vodama, Hrvatskim šumama i tako dalje. Dakle, ova vlada koja nema zapravo pravu viziju kako u kom pravcu razvijati Hrvatsku, djeluje samo po principu, doista kao što sam malo čas rekao, push pull, kada ih se pritisne, onda idu ad hoc mjerama i rješenjima koja nisu dugoročna i koja ne rješavaju suštinski problem s kojim se susrećemo u ovoj zemlji. Koliko je vaš